što se zaista dogodilo te noći u Zagrebu kada je jedan mladić nestao bez traga, a jedini trag koji je ostao iza njega bio je njegov mobilni telefon koji je ležao na uglu ulice. Na kraju ću ti pokazati kako su istražitelji uspjeli razotkriti tajnu iza njegove smrti, uprkos činjenici da su imali jako malo dokaza. Ja sam vaš voditelj danas na kanalu Trag tame. Slučaj koji ću vam danas prezentirati dogodio se prije nekoliko godina u srcu Zagreba, kada je 25-godišnji student medicine bio viđen kako ulazi u lokalni bar, ali nikad nije napustio mjesto. Što je bilo zanimljivo u ovom slučaju bio je fakt da su svjedoci koji su ga posljednji vidjeli živjeli potpuno suprotstavljene priče o onome što se dogodilo. Neki su govorili da je on napustio bar sa nepoznatom osobom, dok su drugi tvrdili da je on sam otišao van, bez ikakvih problema. Kao što smo već spomenuli, jedini trag koji je ostao iza njega bio je njegov mobilni telefon. Istražitelji su morali koristiti napredne tehnike kako bi pratili njegove korake te noći. Ono što su otkrili bilo je zaista iznenađujuće. Kroz detaljnu analizu njegovih poziva i poruka, otkrili su da je on imao kontakt sa nepoznatom brojem, koji je kasnije doveo do velikog prevrata u slučaju. Dalje istrage dovele su do još jednog svjedoka koji je potvrdio da je kako on ulazi u auto sa nepoznatim registarskim brojem. Iako je ovo bio velik korak naprijed, istražitelji su morali nastaviti potragu za još dokazima, jer nisu imali dovoljno informacija da bi identificirali počinitelje. Ono što je bilo važno u ovom slučaju bila je detaljna psihološka analiza mladićevih ponašanja i aktivnosti u danima koji su prethodili njegovoj smrti. Kroz detaljno istraživanje mladićevog okruženja i razgovore sa njegovim prijateljima i porodicom, istražitelji su uspjeli doći do novih informacija koje su im pomogle da rekonstruiraju događaje te noći. Ono što su otkrili bilo je šokantno i potpuno drugačije od onoga što su svjedoci isprva pričali. Na kraju, kao što sam obećao, otkrićemo kako su istražitelji uspjeli razotkriti tajnu iza smrti mladog studenta medicine u Zagrebu. Rješenje ovog slučaja bilo je plod detaljne istraživanja i analize, koja je pokazala da su svjedoci koji su govorili da su ga vidjeli kako napušta bar sa nepoznatom osobom bili upleteni u njegovu smrt, što je potvrdilo jaku vezu između njihovih priča i događaja koji su se odigrali te noći. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati Trag tame i uključi zvonče.